Pa dobro jutro iz Rijeke, doista je tako vjetrovito, bura puše, evo je ovdje na našem riječkom korzu, mi se bojimo hoće li ove karnevalske trake i ovo karnevalsko uređeno korzo izdržati ove nalete. Kako saznajemo, u Centru za obavješćivanje doista vladaju ograničenja u prometu i na Krčkom mostu za prvu kategoriju vozila od Bakra do Senja za prvu i drugu, a dalje od Senja do Karlobaga za sve kategorije, odnosno mogu prometovati samo osobna vozila. U Gorskom kotaru nema baš puno nešto novoga. Snijega, kažu da je sve pod kontrolom, nije bilo nikakvih prometnih nesreća. Zimski uvjeti vladaju, odnosno traži se pojačan oprez. A kažu nam da snježne padaline očekuju naravno tijekom današnjega dana. Ono što je novo jest da je u 6 sati i 8 minuta zabilježen 8 km sjeverno-zapadno od Rijeke u mjestu Kosi slab potres magnitude 2,2 prema Richteru. Kažu nam slab potres koji nije mogao uzrokovati materijalnu štetu, ali građani su ga osjetili. A što vam za danas nudimo? Pa evo, moramo pohvaliti još jednom grada Rijeku koji je izdvojio 5.700.000 kuna za 90-ak projekata iz područja socijalne skrbi i zdravstvene zaštite. Tako će tim novcem biti plaćena edukacija osoba treće životne dobi, palijativna skrb, rad skloništa za žene zlostavljane u obitelji. Također bit će i potpomognut rad centara i klubova za starije osobe. A kako je karnevalsko doba, tako možemo reći da se, recimo, galerija, odnosno Centar za kulturu dr. Ivan Kostrenčić u Crkvenici brine za ljude koji ne vole možda pohoditi karnevalske povorke, ali žele izrađivati maske ili krinke. Pa tako svi oni mogu doći u gradsku galeriju u Frankopanskoj ulici sutra od 18 do 20 sati i izrađivati ukrasne krinke koje mogu njima ostati, a oni ih kasnije mogu pokloniti dragim osobama. Također dodajemo da klub mladih ovdje u Rijeci, u Barčićevoj ulici, organizira besplatnu glumačku radionicu i više informacija o glumačkoj radionici na kojoj možete naučiti osnove glume kao i scenskog ponašanja možete dobiti na njihovim web stranicama i to klub mladih Rijeka @gmail.com. Eto toliko za ovo naše prvo javljanje. Moramo reći da ova bura evo nosi malo kiše, malo snježnih pahulja. Došli su evo i na Riječki Korzo. U sljedećim informativnim emisijama mi ćemo znati i više, odnosno obavješćivat ćemo vas o svemu. Toliko za prvo javljanje. U drugom javljanju smo u osnovnoj školi Pećine. Toliko iz Rijeke i moram reći jedan poseban pozdrav Riječankama i Riječanima, ma gdje bili. Dobro jutro iz Rijeke, dobro jutro iz osnovne škole Pećine. Kao što je Sanja rekla, razgovarat ćemo o čarobnim slikovnicama, taktilnim slikovnicama. Ja ću samo na početku pozdraviti ovu dječicu ovdje, učenike 4. razreda. Dobro vam jutro, djeca. Dobro jutro. I profesoricu koja će više s nama razgovarati. Znači, riječ je o taktilnim slikovnicama namijenjenoj djeci oštećena vida, slabovidnim i slijepim učenicima. Profesorica Javorka Milković više će nam reći o njima koliko ih uopće ima. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da, kao što ste čuli, nalazimo se u osnovnoj školi Pećine u prvoj dječjoj knjižnici za djecu s oštećenjima vida. Razgovarat ćemo o taktilnim slikovnicama koje su evo ovdje izložene. Koliko ih zapravo ima? Pa u našoj knjižnici ih ima dosta, zbog toga što zaista u ovom trenutku imamo najveću zbirku taktilnih slikovnica za slijepu i slabovidnu djecu u Hrvatskoj. Slikovnice smo nabavili iz cijelog svijeta, zbog toga ih imamo toliko puno. Što se tiče naših službenih izdanja, izdanja u Hrvatskom savezu slijepih, treba reći da se broj postupno povećava, međutim to je još uvijek vrlo mali broj, dakle manje od 10. Evo mi ovdje vidimo neka strana izdanja, vrlo je važan taj naglasak na taktilnom, osjetilnom dodiru kako bi djeca mogla i shvatiti i razumjeti priču. Ovdje imamo i neka izdanja profesorica ove škole, je li tako? Tako je, ovdje imamo prikazane neke ručne radove, slikovnice koji su ručni radovi, koji su zapravo najbolji i najpoticajniji za djecu s oštećenjima vida zbog toga što se tu koristi mnoštvo materijala, kao što možemo vidjeti, evo, na primjer, ovdje. U tom smislu je
taktilno najpoticajnije za djecu koja nemaju ostatak vida, ali i vizualno najpoticajnije za slabovidnu djecu koja imaju ostatak vida. Evo, znači ovdje su slikovnice koje su ručni radovi. Koliko su takve slikovnice prihvaćene s njihove strane? Sa strane djece su jako prihvaćene, međutim konkretno što se tiče slikovnica koje su ručni radovi, za koje sam već rekla da su najpoticajnije, problem je u tome što ih je teško multiplicirati, znači teško ih je masovno proizvoditi, pa su onda one najčešće ciljano napravljene za jedno do dvoje djece, dok ostala djeca koja nisu članovi ove knjižnice jer žive negdje drugdje, ne na području naše županije, do ovakvih slikovnica i ne dođu. Dakle, za njih slikovnice rade neki drugi ljudi koje onda te slikovnice ne upoznaju naša djeca. Evo, a mi ćemo i pitati njih na licu mjesta. Dobro jutro, još vam jednom želim. Evo, i vi imate jednu slikovnicu u rukama. Kako vam se dopala? Što mislite o njoj? Dobro. Šta je zanimljivo u njoj za vas? Godišnja doba. Pa što slika i Snjegović. Što je tekst povezan sa slikama. Aha. Evo ovdje s nama je i učenica 4. razreda Klaudija. Evo moja imenjakinja. Klaudija, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, reci ti meni, je ti lijepo ovdje u školi? Da. Voliš ti čitati, pjevati? Pa da. Šta najviše voliš čitati? Pjevati. A koja ti je recimo najomiljenija slikovnica? Sve. Sve? Ne znam. Dobro. Sve. Evo, sve. I šta najviše još, koju pjesmicu voliš najviše pjevat? Pa ne mogu, ne znam baš, ali volim sve pjesmice i tako. Dobro. Evo, ono što je važno napomenuti da će se uskoro Osnovna škola Pećina je jedan od organizatora 3. selekcijskog natjecanja. Bit ćete najbolje taktilne slikovnice, je li tako? Tako je. Kada? Evo, po treći put, zapravo radi se o nacionalnoj selekciji koja prethodi međunarodnom Fluent Actus natjecanju na području taktilne slikovnice za slijepu i slabovidnu djecu. Ovdje u Hrvatskoj, odnosno svaka od država koje sudjeluje u međunarodnom natjecanju, a sudjeluje nas oko 30-ak, svaka država treba izabrati 5 taktilnih slikovnica, predstavnica, koje će nas predstavljati na tom međunarodnom natjecanju. Ove godine će se održati u Italiji, u Canero Rivieri, u studenom. Tada će se održati. Pa evo, ovim putem zapravo i pozivamo sve zainteresirane koji žele sudjelovati u tom natječaju, pred natjecanju, da nam se jave i da se okušaju. Hvala vam lijepa. Mi ćemo vas samo pozvati, znači sve Riječane i oni koji se zateknu u Rijeci, dođite u dječji odjel gradske knjižnice Rijeka Stribor, gdje je jedna prekrasna izložba upravo ovakvih slikovnica. Toliko iz Rijeke, doviđenja.